O podijeljenosti Mostara govore i njegove ulice. Na takozvanoj istočnoj strani grada nazivi ulica su iz vremena Socijalističke federativne republike Jugoslavije, dok su ulice, trgovi i škole u zapadnim gradskim kvartovima preimenovani tokom 1993. i 1994. godine. Ime zapovjednika zloglasne Crne legije i ustaškog povjerenika za Bosnu Jure Francetića, kojeg je na tu funkciju lično imenovao Ante Pavelić, još stoji na tabli jedne od mostarskih ulica. U ulici koja je od 1993. do 1995. bila ratna linija u Mostaru, djeluje Omladinski kulturni centar Abrašević. Tu se okupljaju mladi Mostara. Centar pokušava probuditi letargičnu mostarsku svakodnevicu. Iskren da budem, većina ljudi zaista ne zna uopšte kako se zovu danas ulici u većini BH gradova, jer su nekoliko puta od rata na ovamo mijenjanja imena ulica. Svako rješenje je bolje od postojećeg. Ali Mostar ima toliko zaslužnih pjesnika i umjetnika koji ne bi trebali nikome biti sporni. Komunikolog Said Masnica tvrdi da trenutna situacija s nazivima ulica dodatno podiže i onako visoke tenzije u gradu na Neretvi. Nazivi ulica u Mostaru samo su jedan od načina, odnosno od primjera prekida komunikacije i na neki način marginalizacije građana grada Mostara. Pojedinci, odnosno političari, na sve moguće načine propagandnim djelovanjem žele zapravo marginalizirati sve one koji su druge nacionalnosti i druge vjeroispovijesti zarad tih njihovih ideala, da bi komunikacija u tom kontekstu bila onaka kakva je danas. Iako su više puta pokretane inicijative da Mostar dobije jedinstvene nazive ulica, do toga nije došlo. Čak je i nekadašnji visoki predstavnik Međunarodne zajednice u BiH, Pedi Ešdaun, tražio da se promijene nazivi ulica, a Gradsko vijeće Mostara prije 7 godina formiralo je i posebnu komisiju koja je trebalo da riješi ovaj problem. Ešdaun je otišao, komisiji, kao i bivšem sazivu Gradskog vijeća, istekao je mandat, a problem nije riješen. Iako je bilo pokušaja o pojedinačnim promjenama naziva ulica, Gradsko vijeće je i u prošlom sazivu, a u ovom sazivu nije ni pokušavalo da dođe do pojedinačnih promjena. Stav političkih stranaka bio da se pojedinačne promjene ne prihvataju, nego da se uzme jedno cijelo područje, gradsko područje, pa da se sve ulice korigiraju. Dok su političke stranke u gradskoj vlasti godinama vodile tihi rat oko naziva ulica, mostarski umjetnici i građanska udruženja predlagali su da ulice dobiju imena cvijeća, voća ili samo brojeve, kako niko ne bi bio uvrijeđen. Smeta prije svega u snalaženju. Smeta po tome što u jednom dijelu grada imamo nove nazive, u drugom dijelu grada su ostali stari. Ali kao Mostarcu, kao građan ovoga grada, mi posebno smeta što imamo i ulice sa fašističkim nazivima, onda možda ta inicijativa koja je potekla od umjetnika grada Mostara da se primjeni američki način obilježavanja ulica po brojevima. Haos koji vlada mostarskim ulicama nekim je građanima očito dozlogrdio. Dok se politika ne posloži, neki od njih samo inicijativno mijenjaju nazive ulica. Jednostavno, pojedinac ili grupa odluči da ulici ili trgu daju naziv, izrade tablu i postave je na mjesto koje žele. Sanel Kajan, Al Jazeera, Mostar.